Pozdrav svima, ja sam Igor Bergam iz Šibenika i tu sam u svojstvu voditelja glazbenog festivala Regius, festivala koji se iduće ljeto 10. godinu za redom održava u Šibeniku. Drago mi je da sam tu među vama i drago mi je da je Regius ušao u finale ove nagrade i drago mi je što je zapravo jedini projekt koji nije vezan za nekakav IT sektor ili tehnološki sektor, znači vezan je za glazbu, vezan je za kulturu. I kako mi se čini, jedini je projekt koji je samoodrživ i nema nekakve velike sponzore. Regius je glazbeni ljetni festival koji se iduće godine već 10 godina u nizu održava u Šibeniku na prostoru bivšeg kampa Martinska. To je jedan super prostor, super lokacija na samom ulazu u Šibenski kanal, u gustoj borovoj šumi i sa plažama koji gledaju na staru gradsku jezgru grada Šibenika. Festival je jedinstven u Dalmaciji, a i šire, zato jer gaji široku lepezu glazbenih žanrova. Znači nije orijentiran isključivo prema jednom žanru kao što je to indie rock ili nekakva elektronička glazba, nego se na Regiusu izmenjuju izvođači široke lepeze glazbenih žanrova, rock, punk, ska, rap, pa do elektronike, drum and bass, dubstep, trance. Potom je jedinstven projekt u Dalmaciji, ali i šire. Tako da je široka ta glazbena slika koju Regius donosi svim posjetiteljima, a i široka je zapravo lepeza i samih posjetitelja, jer osim lokalne publike iz Šibenika i Šibensko-kninske županije, svake godine Regius se posjeti mnoštvo ljudi iz cijele Hrvatske, a i turista koji se u tom trenutku nađu u Šibeniku i okolici. Na Regiusu je nastupilo preko 100 bendova iz Hrvatske regije i Europe i ono što je bitno i ono što pokušavamo svake godine raditi, da većina od tih bendova budu po prvi put u Šibeniku ili čak i u cijelom dalmatinskom prostoru, tako da ti nastupi bendova na Regiusu budu male ekskluzive za publiku na tom prostoru. Osim bogatog i šarolikog glazbenog programa, Regius za sve posjetitelje nudi besplatno kampiranje u gustoj borovoj šumi u samom srcu Srednje Dalmacije i nudi zapravo bogat dnevni program u vidu radionica, sportskih natjecanja, edukacijskih tribina i sl. Regius je pokrenut sa par glavnih ciljeva. Glavni od njih je sigurno dovođenje bendova i promoviranje glazbe kakve dotad se nije mogla čuti u Šibeniku i u našoj županiji. Nakon toga produljenje turističke sezone i pozicioniranje grada Šibenika na festivalskoj mapi Hrvatske. Isto tako jedan od važnih ciljeva je bilo i rad na poboljšanju međuljudskih odnosa u regiji, pogotovo između mladih, i nekakva borba protiv tog negativnog segmenta nacionalizma u društvu. Između ostalog, od početka jedan od ciljeva je i poboljšanje na međuljudskim odnosima u regiji, pogotovo među mladima, i borba protiv negativnog nacionalizma u društvu koji je dosta razvijen i dan danas. Najveći izazov projekta od početka sigurno je financiranje i način kako zatvarati financijsku konstrukciju festivala. Regius se od samih svojih početaka organizira bez nekih jakih pretjeranih sponzora i sa što više volonterskog rada i sa što više volontera uključenih u samu organizaciju festivala. Tako da zapravo smo mi ti koji moramo skupiti sav taj novac koji je potreban za organizaciju cjelokupnog festivala i sve napraviti što je u našoj moći. Najveći izazovi festivala od samog početka bili su zatvaranje financijske konstrukcije i prikupljanje dovoljnog broja sredstava za pokrivanje svih troškova same organizacije festivala. Budući da nemamo velike sponzore i donatore i da smo zapravo mi ti koji moramo prikupiti sva sredstva koja su potrebna za zatvaranje financijske konstrukcije festivala, veliki su izazovi i pritisci da to sve na kraju prođe kako smo mi zamislili. U organizaciji glazbenog festivala, pogotovo ljeti na otvorenome, ovisimo dosta o vremenskim prilikama, odnosno neprilikama. Što znači da mi obavimo naš posao najbolje što možemo, a opet ovisimo o nekim stvarima na koje ne možemo utjecati. Znamo i sami, ako padne kiša ili ako budu loši vremenski uvjeti, da odaziv publike neće biti u onom broju koliko je očekivani,
automatski festival ne može proći onako kako smo mi to zamišljali. Ono što je bitno u organizaciji glazbenog festivala je svakako pogoditi ukus publike, odnosno pogoditi koji su bendovi u tom trenutku aktualni. Ono što nije lako, to je kad se festival organizira, to je otprilike godinu dana prije početka idućeg festivala. Već tad moramo imati dobar nos za bendove koji će tad biti aktualni i koji će privući dovoljan broj ljudi na naš festival. Uspjesi Regiusa u dosadašnjim izdanjima sigurno su ti što je kroz festival prošlo preko 100 bendova iz Hrvatske regije i Europe, što su ti bendovi većinom po prvi put bili u Šibeniku i županiji, što smo radili sve te godine na promoviranju ne toliko popularne i komercijalne glazbe, nego više tog nekog alternativnog predznaka. Ono na što smo isto tako ponosni je sudjelovanje velikog broja volontera u projektu Regiusa i to ne samo iz Šibenika i Hrvatske, nego iz cijele regije. Tako da zapravo na Regiusu u ta 3 dana se druže mladi iz Hrvatske i susjednih zemalja i na taj način radimo na tom poboljšanju međuljudskih odnosa. Kroz dosadašnja izdanja Regiusa prošlo je preko 20.000 posjetitelja koje je upravo naš festival privukao u Šibenik. Bez obzira što je jako naporno organizirati Regius, pogotovo već iduće godine 10 godina u nizu, ono što nas vodi dalje, ono što nam daje volje i snage i motivira je zapravo kad ti dođeš ispred te bine tu večer kad to sve krene i kad ti vidiš što ste vi svi skupa zajedno uradili i kad čuješ od posjetitelja da je stvarno ugodno njima, da im je lijepo, da im je super to što radite, to je zapravo najveća motivacija i nekako energija za dalje.